Hvaljen Isus i Marija, dragi vjeroučenici. Križ je vrlo važan znak u kršćanstvu. On simbolizira Isusovu ljubav prema svima nama i njegovu žrtvu za naše spasenje. Jedan od ključnih trenutaka vezanih uz križ dogodio se na Maslinskoj gori. Isus je tamo molio svoga oca u nevolji, ali tada je došao Juda, Isusov prijatelj, i izdao ga. to je bio početak teških događaja nakon toga isusa su uhvatili i odveli pred pilata pilat nije vidio da je isus kriv za bilo što loše ali je zbog pritiska ljudi dopustio je da ga osude na smrt isus je bio osuđen na križ veliki petak je dan kada su isusa razapeli to je bio vrlo tužan dan za Isusove prijatelje i sve koji su ga voljeli. No, iako se činilo da je to kraj, zapravo je to bio početak nečeg velikog. Isus je preuzeo na sebe kaznu za naše grijehe. On je umro na križu kako bi nas spasio, svojom smrću i uskrsnućem darovao nam je život vječni. Isusovo uskrsnuće je dokaz da ljubav pobjeđuje smrt. On nas je otkupio i spasio svojom žrtvom. Zato je križ znak nade i ljubavi za sve nas. Kroz njega Isus je pokazao koliko nas voli i koliko smo vrijedni njegove ljubavi. Zato se križ ne smatra samo simbolom patnje, već i znakom nade i spasenja za sve nas koji vjerujemo u Isusa Krista. Sretan uskrs!